Bravo, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveti Franjo, Marijo, kraljice Franjevačkog reda, draga braćo i sestre, dragi štovatelji svetoga Franje Asiškog, mi znamo da Bog sve drži u svojoj ruci, da je naš Bog dobar i da dobro uvijek na koncu pobjeđuje. Zlo nikada nije jače od dobra. Međutim, kada gledamo svijet u kojem mi danas živimo, imamo osjećaj kao da je zlo jako, da je zlo prejako, da je zlo čak jače od dobra. Kada gledamo današnji svijet pa se pomalo uplašimo što se to događa. Kao da su se vrata pakla otvorila. Vidimo zlo na svakom koraku, možda je to iz razloga što je čovjek toliko uznapredovao u tehnici, u medijima, pa mi najmanje zlo koje se događa negdje na drugom kraju svijeta možemo vidjeti. Samo pogledaju mobitel, u televizor i negdje na našim plećima je, tu je i naše krivice dosta, kao da je sve zlo ovoga svijeta. I onda nas zbunjuje ako je Bog tako dobar, ako je jak, zašto dopušta to što se događa danas u svijetu. Vidimo danas da traje napad ne samo na Boga, na crkvu, na ono što je Božje, to je trajalo kroz cijelu povijest i trajaće. Međutim, vidimo da danas zlo udara i na samoga čovjeka, udara na prirodu, udara na prirodne zakone. I sve ono što je do nedavno bilo i naopako i što nije bilo dobro, danas se sve okreće, pa je to danas poželjno, to je danas dobro i to se svima preporučuje. Vidimo mnoštvo zakona koji se donose, koji nisu u skladu ni s Božjim zakonima, ni sa zakonima prirode. I onda što nas još više uznemirava i plaši, i to pritišće našu dušu, kad vidimo nekako i da je crkva katolička da se prilagođava suvremenim trendovima, da je nekako, kako da kažem, postala demokratična, pa sluša ono što se događa u suvremenom svijetu i prilagođava se suvremenom čovjeku, a to crkva nikada nije činila. Crkva je uvijek pečatila vrijeme u kojem živi, a nije dopuštala da trendovi vremena opečate crkvu, zato što crkva dolazi od Isusa Krista. A njegova riječ je nepogrešiva, njegova riječ je uvijek put, istina i život. Zašto vam ovo govorim, braćo i sestre? Ja bih usporedio život svakoga od nas i život jedne obitelji kao da se nalazimo na nekoj rijeci života koja teče. Mi smo u nekoj barci, čamcu i vidimo kako taj čamac ide nezaustavljivo, nizvodno, a dole ispod veliki vodopad i ako nešto ne učinimo, pašćemo u propast. Isus govori o širokom putu koji vodi u propast i o uskom putu koji vodi u život. I kada vidimo da ništa ne možemo učiniti ili vrlo malo učiniti, hvata nas neka nervoza, nemoć
nemoć, znate, u životu kao kad sanjaš, pa te progoni neka divlja zvijer, nešto, ti bi pobjegao, a nikako ne možeš, nemaš krila, nemaš brzine i onda kad se probudiš, čovjek je sav u znoju. Taj osjećaj nemoći je strašan. I dobro je da smo mi ljudi nemoćni, zato što ništa nije u našim rukama. Braćo i sestre, mi živimo teško vrijeme zato što je naše, zato što nas pritišće i naš život. Međutim, vrijeme Svetoga Franje je također bilo teško vrijeme. Tadašnji svijet su razdirali ratovi, posebno rat između kršćanstva i islama, te takozvane križarske vojne koje su bile, pa onda silni ratovi, međusobni gradovi su ratovali, bilo je puno bolesti, kuga je vladala u ono vrijeme i harala cijele gradove. Toliko stanovništva je nestalo. I u tom i takvom vremenu živi Sveti Franjo i on osjeća nemoć. Prvo ne zna što će sa svoga života, još mu nije jasan put koje je njegovo mjesto pod nebom, a i on ima osjećaj mora nešto učiniti za svijet i za crkvu koju je pripadao. Što je Sveti Franjo učinio i zašto mi njega danas slavimo? Zašto ga slavi ova župa i samostan kao zaštitnika i zašto su oči mnogih kršćana u svijetu uprte u ovog običnog sveca jednostavnoga? I zašto nam je on danas znak? Zašto nam je on danas velika poruka? Sveti Franjo je shvatio nešto što trebamo i mi danas shvatiti, braćo i sestre. On je shvatio prvu važnu stvar u svome životu, kada je pitao samoga sebe, pa što ja mogu učiniti da ovaj svijet bude malo ljepši? Što ja mogu učiniti da mi srce bude puno i da kažem ja sam pronašao svoj put i svoje mjesto pod nebom? Sveti Franjo je prvo shvatio da se treba vratiti izvorima. Nije bitno da li živimo u 10. stoljeću, 15. ili 21. stoljeću, zakon koji nas sve obavezuje, to je zakon evanđelja. I mi se uvijek moramo vraćati riječima onoga komu smo povjerovali, vraćati se zakonu evanđelja. Mi moramo piti vodu ondje gdje je najbistrija. Ja uvijek spomenem kada ljudima govorim i toga se ne stidim, i na to vrijeme sam tako ponosan i ostalo mi je kao jedno lijepo sjećanje u životu kada sam kao dijete čuvao ovce. Znate kako je, kada čuvate ovce pa negdje nemate napiti se čiste vode, a mnoštvo izvora po našoj Bosni. Pređe ovca ili čovjek, zamuti onu vodu i ne možeš se napiti. Ako hoćeš piti čistu vodu, dođi do izvora, malo zagrabi, sačekaš i onda piješ čistu, zdravu, izvorsku, lijepu vodu. Slikovito govoreći, braćo i sestre, mi danas živimo u svijetu gdje se gazi istina evanđelja, gdje nam neko prodaje neko drugo evanđelje, gdje se izvrću Isusove riječi, a mi moramo doći do Krista onakav kakav jest, jer njegove riječi su uvijek iste, jučer i danas i uvijeke. I Sveti Franjo je to dobro shvatio. Valja se vratiti evanđelju i on kad dolazi pred Svetoga Oca Papu, kad su ga vidjeli onako nezgrapnog, običan čovjek, polupismen, što ti hoćeš, kaže, ja hoću živjeti evanđelje Isusa Krista. Tad su ga čak crkveni velikodostojnici odgovarali, međusobno se konzultirali, pa ko može to nasljedovati
kao da je Isusova riječ nedostižna, kao da je to nemoguće primijeniti u svome životu. A Franjo ustrajava, program moga života i svih onih koji će me slijediti, program mojega života je sveto evanđelje. Mnogi sveci kroz povijest katoličke crkve su govorili u svakoj situaciji života za svakog kršćanina prije nego što nešto učiniš, što nešto izgovoriš, zapitaj se što bi Isus učinio na tvome mjestu. I Franjo tako razmišlja, zato ga i zovemo drugi Krist, zato ga zovemo utjelovljeno evanđelje. To je prva stvar koju nam Franjo govori, vratimo se evanđelju. Čitajmo evanđelje, primjenjujmo ga u svome životu. Jer to je naš zakon, to je program našega života, živjeti Isusovo evanđelje. Druga stvar jako važna za današnje vrijeme. I znate da i u crkvi ima toliko sablazni. Isus je rekao, sablazni će uvijek dolaziti, uvijek će ih biti, ali jao onima po kojima sablazni dolaze. I Sveti Franjo je svjestan u svome vremenu, gledao je također crkvu koja je bila zapuštena. Mnogi svećenici nisu se bavili pastoralom, nego nekim svojim poslovima i Sveti Franjo to gleda, što ja mogu učiniti za svoju crkvu da moja crkva bude bolja. I nije to išlo onako glatko. Sjetimo se kada Franjo čuje Isusove riječi, Franjo, popravi moju crkvu. On je jadan krivo razumio, pa našao neku crkvicu malu, skupljao kamenje, prodavao ćaćinu imovinu i pravi tu crkvicu, dok kasnije nije shvatio da Isus od njega traži da obnavlja živu crkvu. Tko je živa crkva, braći i sestre? Svi mi sebe uhvatimo pa kritiziramo crkvu, kritiziramo papu, biskupa, svećenika, svog susjeda, prijatelja koji je kršćanin, pa kažemo, upiremo prstom, ne valja ovo, ne valja ono. Pa da li valjam ja, jer ja sam dio crkve. Kad pljujemo na crkvu, to je kao da pljujemo u svoje vlastito lice, da staneš ispred ogledala pa pljuneš samoga sebe, jer ja sam crkva. Po sakramentu krštenja ja sam se utjelovio u tu crkvu, postao, kako kaže Sveti Pavao, postao sam dio ili ud te crkve. I Sveti Franjo zna, mogu ja učiniti nešto. Što? Mogu sebe popraviti, da ja budem bolji dio crkve. I kada je to učinio u svome životu, već za života, a pogotovo nakon smrti, obnovio je tolike crkvene zajednice, toliko ljudi krenulo je za njim, a on je obnovio samo sićušni dio crkve, obnovio je samoga sebe. Zato je poruka Svetoga Franje, braćo i sestre, prije nego što izrečeš riječi optužbe prema bilo kome u crkvi, upitaj se, jesam li ja svet? Jesam li ja crkve dostojan? Da li ja svojim životom ranjavam to mistično tijelo Kristovo? Danas ima toliko vjernika, toliko propovjednika koji galame i prozivaju samo zlo u crkvi. Sve je krivo, treba napraviti ovako, treba napraviti onako, pa se prozivaju, i političke vođe i sve. Što ja mogu učiniti da crkva i ovaj svijet bude bolji? Znate što je očiti znak da je neko Kristu povjerovao, kao Sveti Franjo? Kad se čovjek istinski obrati, tada nikome previše pamet ne soli, nego tada je svojom pojavom, makar ništa i ne govorio, on je znak, svjetionik i upozorenje za svijet u kojem živi.
Mi danas previše govorimo, pričamo, ogovaramo, a ništa ne mijenjamo, ma što treba učiniti da bude bolje. Treća stvar Franjina. Pravi Franjo, istinski Franjo. Onaj koji voli crkvu, on voli srce crkve, on voli središnju stvar u našoj crkvi, a to je sveta Euharistija, to je sveta misa. Sjetimo se svetoga Franje, kako je on opomena svima nama danas, kada se ponašamo s nedostatkom poštovanja i prema crkvi, i prema sakramentima i onome što je sveto. Kažu za njega, izdaleka već vidjeći toranj neke crkve, padao je na koljena i molio onu molitvu koju mi svi danas molimo. Klanjamo ti se, presveti Gospodine Isuse Hriste, ovdje i u svim crkvama tvojim, i blagoslivljamo tebe jer si svetim križem svojim svijet otkupio. U srcu Franjine pobožnosti su sakramenti, sveta misa. Premda nije bio svećenik, ali on je svjestan da je tu Isus prisutan, da je živ. Pa u ovom svijetu u kojem živimo, kada nas zlo razdire, kada osjećamo nemoć, kada osjećamo teški teret križa, ko će te utješiti? Ako ne tvoj Isus, a gdje je on? Ma on je u sakramentima. A danas vlada veliki napad na crkvu i na svete sakramente. Danas se sakramente želi razvodniti, želi se da sakramente slavimo na neki način na koji nikada nismo kroz povijest slavili. Pa pogledajmo samo što se danas događa, kako dolazimo u crkvu, kako dolazimo odjeveni, da li klečimo kada treba klečati s poštovanjem, kako primamo svetu Euharistiju, presveto tijelo Kristovo, kako se ponašamo u crkvi, kako se ponašamo u hramu Gospodnjem. Ja uvijek ispričam jednu priču, nemojte mi zamjeriti, jednu usporedbu našeg naroda koji je dobar i časti Isusa i Gospu i njegovu crkvu, ali kako smo brzo se naučili da popustimo nekim vjetrovima i da mijenjamo ono što smo radili kroz stoljeće. Vi stariji se sjećate, prije svećenik kada ide kroz selo, brljatnjavim putovima, nosi Euharistiju nekom bolesniku. Naš narod nije gledao je li blato ispod njega, što se nalazi, padao je na koljena ne zbog tog svećenika koji je također možda grešan, nego padao je na koljena zato što Isus kraj njega prolazi. Ja danas gledam u našim crkvama, pogotovo kad odete prema zapadu, dođe najsvetiji dio mise, svećenik izgovara da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Svi stoje i sklop ovako prekriženih ruku gledaju u tebe. Mi pomalo stvari zaboravljamo, pomalo gubimo kompas. Zato se trebamo vraćati izvorima i sveti Franjo nas poučava, ma poštuj svetu misu, Euharistiju, kada se sjediniš s Isusom svojim, pa ne treba ti druga utjeha, gdje je bolje sjedinjenje, nego kad čista srca i duše njega primaš u svoje srce. I samo još jedna stvar, braćo i sestre, što nam Franjo glasno viče svima nama: ako želiš ostati Kristov, ako želiš ostati u njegovoj crkvi, da te zlo ovoga svijeta ne proguta, ma ne zaboravi gdje je tvoja snaga i gdje je Franjo tražio svoju snagu u svakom trenutku života, to ispod križa. Pa barem smo mi u Bosni ovdje naučili, Bogu hvala, gledajući malo vas, malo prije kako obilazite oko ovoga izrešetanog svetoga Franje, kojega je zlo razapelo,
kako tražimo snagu, gdje je ispod križa. Ne zaboravimo da je blagoslovljen onaj koji prima drvo križa, da je blagoslovljen onaj koji svoju snagu crpi iz Kristova križa. To je naš narod uvijek znao i nadam se da će to i u budućnosti raditi. Molitva susana da nam ozvanja, da ne vjerujemo u moćnike ovoga svijeta, da ne vjerujemo programima ovoga svijeta, da će ovaj život učiniti boljim i ljepšim bez Krista. Jedino u Kristu je naša snaga, naša pomoć i naša utjeha. Neka nam Sveti Franjo, braće i sestre, udijeli milost da se vraćamo izvorima, da svoj život prilagođavamo Evanđelju, da ljubimo Kristovu crkvu jer smo i mi dio te crkve, da na poseban način ljubimo svete sakramente, napose svetu Euharistiju i da ne zaboravimo pomoć i zaštitu tražiti na koljenima, klečeći ispred križa Kristova kao i Sveti Franjo. Amen. Hvaljen Isus i Marija.